ponekad se nađemo pred zatvorenim vratima i ne vidimo izlaz. Ako danas tražite nadu, pomoć ili čudo u svom životu, ostanite nekoliko trenutaka i pomolite se zajedno sa mnom. Dragi Bože, dolazim pred Tebe sa svojim brigama, željama i nadama. Ti vidiš ono što drugi ne vide i znaš ono što moje srce nosi. Ako su vrata zatvorena, otvori ona koja su dobra za mene. Ako sam izgubio snagu, daj mi novu vjeru. Ako sam izgubio nadu, vrati mir u moje srce. Molim te za čudo u mom životu, za svjetlo u tami i za put tamo gdje ga sada ne vidim. Vjerujem da djeluješ i kada ne razumijem. Hvala ti za sve što dolazi. Amen. Neka vas Božja milost vodi kroz svaki korak koji je pred vama.